kretati, oni koji vole trčati, biciklirati, voziti role, da si mogu ipak sve to malo produžiti. Odgovor stiže večeras i večeras je upravo... Najljepši simbola grada Osijeka, bez kojeg su slike iz Osijeka definitivno nezamislive. Ovo je žila kucavica pješačkog i biciklističkog prometa u gradu Osijeku, velika i prva rekonstrukcija Copacabane. Radovi na modernizaciji tramvajske infrastrukture isto idu svojim tijekom. Radovi na pročišćavaču otpadnih voda također idu svojim tijekom. Obnova pilona, vješaljki i čelične užadine. Druga faza ili drugi ugovor je bila obnova cijele konstrukcije, dakle armirno-betonske u podmedu, stupišta, upornjaci i ortoklon.